Banka koštane srži trenutačno je jedan od najznačajnijih projekata iz područja zdravstva koji se realizira u Federaciji Bosne i Hercegovine. Ovaj projekt pokrenula je prije tri godine, nevladina udruga mala, a registar koštane srži bit će u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar, što je veliko priznanje našoj bolnici i stručnome timu koji radi na ovom projektu. U sklopu ovoga projekta u Mostaru, Ljetnikovcu, Radovolja, Sveučilišna klinička bolnica Mostar i NVO Mala zajedno s HT i Međunarodnim sajmom gospodarstva Mostar 2016. organiziraju 14. travnja donatorsku večer na kojoj će se prikupljati sredstva za ovaj humani projekt. Tim povodom gošća u našem studiju je predsjednica stručnog tima Banke Koštane Srži, primarijus dr. Jadranka Knežević. Pročelnica Transfuzijskog centra sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Dobar dan dobro nam došli. Dobar dan i vama, vašim slušateljima i evo želim pozdraviti sve one koji će možda u budućnosti postati donatori koštane srži. Na početku kažete nam kako se krenulo u ovaj projekt i što našoj bolnici znači činjenica da će upravo ovdje biti registar banke koštane srži. Ovo je jedan veliki korak za sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar jedan veliki korak za transfuzijski centar, jedan veliki korak za sve ljude Mostara, za sve ljude Hercegovine, Bosne i Hercegovine. Znači, jedan veliki korak za sve bolesne ljude koji čekaju na transmutaciju, a i jedan veliki korak za ove dobre ljude koji će pružiti ruku i postati darivateljem mačnih stanica iz Koštane Srži. Ovo je projekat, dakle, rekli ste i vi sami, jedan od najvećih projekata u državi kada je u pitanju koštana srž, kada su u pitanju matične stanice i uh, vidim da će to biti dosta dobro jer ljudi se zanimaju, interesiraju pa evo i ova vaša emisija, pa evo i gospodarski sajam. Dakle, uh, imamo volje, imamo želje, samo treba još puno napora da dođemo do te banke koštane srži, da dođemo do puno donora koje ćemo mi istipirati i koje ćemo na kraju proslijediti ili u europsku ili u svjetsku mrežu donatora a zapravo ćemo skratiti čekanja svim znači skratit ćemo liste čekanja na transplantaciju svim onim koji čekaju na transplantaciju dakle na radost svim bolesnicima koji čekaju transplantaciju košta ne srži zato smo mi danas tu Doktorce Knežević, inače tipizacije se rade u kliničkom bolničkom centru Zagreb i dosad je tipizirano tisuću uzoraka. Možete li nam kazati nešto više o ovom procesu? Kako se odvija? Što je bitno? Tipizacija tkiva, znači radi se HLA tipizacija tkiva, gleda se podudarnost tkiva onih koji daju i onih koji će primiti. Znači radi se podudarnost i jednih i drugih. Mi ćemo u ovom slučaju, pošto evo sve snage smo uprili u to da napravimo registar a, matičnih stanica, u ovoj situaciji sada raditi e, za sve one koji žele postati e, registrom e, dobrovoljnih davatelja matičnih stanica koštane srži. E, ono što je do sad urađeno, tih tisuću uzoraka koje ste vi spomenuli, to je e, uradila e, moja kolegica koja radi na Rebru i e, ove donatore su našli iz udruge nvo mala koja djeluje već tri godine ali evo do sada nisu imali e, otvorena vrata u sarajevu ili nekim drugim centrima pa bolnica sveučilišna bolnica a, u mostaru zajedno sa ravnateljem evo i mojom malenkošću mi smo otvorili i srce i vrata i evo nadam se da će tih tisuću uzoraka prerasti u desetine tisuća uzoraka da će ljudi kada čuju o, da se to može raditi ovdje kod nas u mostaru svakodnevno dolaziti i pružati ruku i pitati kako ja mogu postati davateljem koštane srže odnosno davateljem mačnih stanica koštane srži to je zanimljivo pitanje ja ga namećem mm -hmm. ovdje vama da, jer da. uglavnom ljudi me sretaju i u gradu i na bilo kojim mjestima, znači i u druženju, i privatnim, i poslovnim, i pitaju što je meni činiti. Znači, e, treba samo biti dobar čovjek, e, čuti ovo što mi pričamo i što radimo i čuti da ima e, negdje blizu 60 ljudi u našoj državi, negdje oko 45 djece, znači koji čekaju transplantaciju matičnih stanica košta ne što treba uraditi? Treba doći na, u našu bolnicu, na naš odjel, u transfuzijski centar, pružiti ruku. Mi ćemo uzeti samo jedan mali uzorak krvi od 7 ml koji ćemo tipirati, napravit ćemo HLA tipizaciju, i registrirati ga u naš registar. I ukoliko I on jednog dana bude podudaran s nekim, kome ukoliko treba... jednog dana bude podudaran, znači uh, ili ovdje, ili negdje na drugom mjestu, ili u Hrvatskoj, uh -huh. ili u Srbiji, ili u Rumuniji, Bugarskoj, u Australiji, znači u bilo kojem dijelu svijeta, on će uh, biti donator na svakom dijelu znači upravo želja i evo nekakva ovaj, ta mogućnost koju mi tražimo da to što prije napravimo je upravo iz tog razloga da e, regrutiramo moramo evo upotrijebiti ovaj izraz znači da regrutiramo i animiramo što veći broj ljudi koji će e, darovati svoju krv darovati za početak jedan uzorak krvi koji ćemo mi istipirati. poslat ćemo ga u mrežu i kada se podudari sa nekim bolesnikom Zovemo ga ponovo i pitamo da li ste vi spremni još uvijek da darujete koštanu srž sa potvrdnim odgovorom. Dakle, mi idemo u jedno šire ispitivanje, jedan širi zdravstveni karton i ovaj diagnostičko istrpljivanje kada kažemo e, danas ste spremni, možete biti donatorom za tu osobu koja čeka koštanu srž. Isto tako, znači, ovo je pred transplantacijska priprema. Isto tako, radit ćemo na tom da mi omogućimo ljudima da mogu doći iz bilo kojeg dijela svijeta u našu bolnicu da transplantiraju koštanu srž. Ovo je izvrsna prigoda na neki način skinuti famu stoga dakle tipizacija ne boli. Ne, tipizacija ne boli, čak ni transplantacija ne boli, čak da, ni uzimanje matičnih ruči, da. stanica ne boli. Znači kako se uzima koštana srž? Kako je mi uzimamo? To je uvijek pitanje. Znači, postoje dva načina iz velike kosti za koje je potrebna bolnička priprema gdje se leži u bolnici. Bolna je i radi se u općoj anestezi. A ovaj način koji ćemo mi raditi, znači način na koji ćemo uzimati matične stanice, to je uzimanje iz periferne krve. Radi se jednim aparatom koji se zove separator, stanični separator, po principu kao dijalizni aparat i radi se leukofereza. Znači, uzimaju se bijele stanice i matične stanice i pospremaju se, centrifugiraju, pospremaju se u spremnik, a ostatak znači, se čuva, koje se čuvaju, a ostatak se vraća u cirkulaciju čovjeka kojim smo uzimali. Kad su ovakvi zahvati u pitanju, često se razgovara o financijskim nedostacima odnosno sve je skupo što ima veze sa zdravljem ja se usuđujem tako kazati možete li usporediti na neki način koliko stoji jedna tipizacija koliko transplantacija u europskim centrima i evo koliko bi to sutra bilo u našoj bolnici pa da, projekt, nekakvu da, projekciju? da, pa zbog toga je i krenula cijela priča zato što naši ljudi a i većina drugih ljudi u svijetu Uh, nitko nema tolike novce da bih mogao reći, možda rijetki imaju, uh, 300 tisuća eura za transplantaciju. Znači, jedna tipizacija košta 400 eura. Oko 400 eura, kada je mi budemo radili, ona će biti uh, za duplo manje. Uh, što se tiče transplantacije, što se tiče cijele pripreme čovjeka koji je donor, koji će biti donor, znači, Uh, to je isto jako skupo u, uh, kada se radi u svijetu ali ako mi čovjeka pripremimo ovdje znači pripremimo donora i onda ga šaljemo tamo negdje gdje će biti transplantacija to je negdje za duplo manje od uh, 50.000 tisuća eura i sama, sami čin transplantacije uh, košta negdje oko 100.000 tisuća eura i kada smo sve stavili na papir, razgovarali o tome, vidjelo se da će se to moći napraviti negdje između 60 do 100 tisuća maraka. To je dakle skoro tri puta manje nego što je to u svijetu ili što je to do sada. Spomenuli smo da se trenutačno na KBC u Zagreb nalazi tisuću tipiziranih uzoraka. Da vi ste zapravo ovo Mala sklopilo i sporazum i sa da, Kliničkim bolničkim da. centrom Zagreb, Hrvatskim ministarstvom zdravstva. Tu je i uska suradnja s udrugom Ana Rukavina, odnosno zakladom Ana Rukavina, gospođo Marijom. Možete pa, mi nešto reći o tim? Može. Pa u Hrvatskoj već dugo djeluje, već od 2006. godine zaklada Ana Rukavine i zapravo Ana Rukavina je smislila cijelu ovu priču koja se razvila u jedno dobro plemenito djelo, u jednu zakladu koja danas, preko koje idu sve transplantacije u Hrvatskoj. I nveo Mala je sklopila ugovor sa zakladom, zapravo išla je na edukaciju, pitala kako se to radi, što nam je činiti. Ja sam razgovarala sa svojom kolegicom koja je surađivala sa gospođom Marijom koja je e, predsjednica te udruge. E, moja kolegica koja radi na Rebru inače vodi ovaj dio je rekla da je to nešto najbolje, najplemenitije, da to moramo početi raditi e, prekjuče, a ne danas ili sutra. I evo ta priča je krenula upravo iz tog razloga jer Bosna i Hercegovina je takva država gdje mislim da ima svu ljepotu ovog svijeta, ali da ima jako obrazovano kadra, da ima i dobro prostora za riješiti ovakve stvari, da imamo znači i mjesto gdje se uh, može napraviti registar, znači gdje mogu dolaziti ljudi koji će se registrirati kao donori, da imamo mjesto gdje ćemo raditi tipizacije i naravno da ima prostora za transplantacije to je nešto što je evo možda krenulo od dane rukavine i moje kolegice je srebra. E, ministar e, naš federalni ministar za zdravstvo doktor mandić e, on je prepoznao ovu priču e, sugerirao je i e, direktoru učilišne kliničke bolnice mostar i naravno e, profesor Kvesić i meni da evo što prije otpočnemo s tom pričom i da počnemo raditi novaca ima koliko ima, nema ih, tako smo rekli, nema ih, ali s pomoć dobrih ljudi kao što je bilo drugi drugog, s pomoć dobrih ljudi koji će doći i 14. I 14. ja mislim da ćemo moći napraviti uh, veliki posao, a evo ne smijem zaboraviti nikako uh, pomoć vlade Republike Hrvatske koja je donirala uh, nama laboratorij HLA tipizacije. Da. to je već spremno znači evo čekamo ljude koji će dolaziti na tipizaciju i prestat ćemo slati u zagreb a sve ovo što je registrirano taj registar koji postoji gore u zagrebu na rebru ćemo preuzeti mi on će biti kod nas u sveučilišnoj kliničkoj bolnici mostar u transfuzijskom centru gdje ćemo moći slati dalje sve informacije o tome koliko ih imamo, o tome koliko imamo tipiziranih, o tome kako ćemo ih prosljeđivati prema Europi i svijet, prema Europskoj asocijaciji Banaka Koštane Srži. Zatim ćemo raditi HLA tipizacije ne samo za transplantaciju Koštane Srži, nego za transplantaciju solidnih organa. Znači, mi se uveliko se učilišna klinička bolnica se priprema za transplantaciju, a e, nema transplantacije bez HLA tipizacije. Jer HLA tipizacija je ta koja kaže da li taj donor odgovara primate bolesniku. Kažete mi, imali sve učilišna klinička bolnica Mostar dovoljno kadra za ovo sve? a pa, kako smo se počeli pripremati prije dvije godine smo počeli pripremati priču o transplantaciji tako smo se počeli i okupljati ja sam uvijek a i moji prethodnici na transfuziologiji imali problem sa doktorima međutim mi sad imamo deset doktora znači imamo doktora imamo tehničara Uh, imamo raspoređene ljude tamo gdje trebaju po potrebi ovog projekta onako kako zahtjeva uh, standard, europski standard. Gledan u nekim uh, svjetskim, europskim okvirima, leukemija, bolesti krvi, bolesti koštane i srži zapravo su danas postale kronične bolesti, ako se ne varam, uz adekvatno liječenje. Da, uh, akutne leukemije, znači maligna oboljenja koštane srži, se liječe transplantacijama. I sve ovo činimo da napravimo što bolju i što prije, naravno. Jer predugo je čekanje od nekoliko godina ili već možda više, više desetina godina uz nekakvu borbu, uz nekakvu, ako naravno ljudi i dočekaju. Ali ovaj, danas su postale kronične upravo iz tog razloga što imamo sve bolju terapiju. Imamo sve bolje onkologije, imamo sve bolje hematologije, imamo sve bolje i pedijatrije. Znači, uz to mora ići i uh, ovaj dio transplantacijske medicine, odnosno transfuzijska medicina koja se bavi uh, transplantacijom. Uh, mi nikad nećemo prestati raditi ovo što sad radimo. Znači, da. ja sam transfuziolog i ne mogu da ne spomenem sve ljude dobre volje naše davatelje krvi koji su jednako donori znači svakodnevno mi radimo transplantaciju tkiva u našoj bolnici ali ne na ovakav način kao što će se raditi kad bude banka košta ne srži kad bude registar matičnih stanica košta ne srži ali evo to nam je već unutra i ja moram reći da sam sretna što sam dio tog tima i evo da sam sretna da ćemo moći vrlo brzo pomoći našim bolestnicima koji čekaju, možda i nekim drugim koji čekaju negdje u svijetu. Koliko je to brzo? Kada možemo očekivati službeni početak rada? Ono što je nama problem, znači u medicini je sve uh, skupo. Malo prije ste me pitali za aparate, čim da. ima uh, predznak medicinski, on je jako skup. E tako isto i ovaj dio koji sad mi radimo. Znači sve smo pripremili za tipizaciju. Ali moramo skupiti tisuću i pol uzoraka pa ih poslati e, u vanjsku kontrolu mm -hmm. u posku. Onda oni tipiraju i provjere našu stručnost kada kažu ovo je dobro, ali moramo doći i vidjeti gdje radite. Moramo osigurati prostor, moramo znači, osigurati tu opremu što imamo, moramo imati kadar. Sve smo to zaokružili i uz svu volju ne možemo prije možda četvrtog mjeseca sljedeće godine, dobiti FI standard. FI standard znači da možemo puštati naše tipirane e, ljude, odnosno donore u evropsku mrežu. A do tada mi ćemo ih tipirati, pravit ćemo registar i skupljati, ja mislim da neće biti samo tisuću i pol nego, nego će to biti puno veća brojka. Vjerujem da će tako biti u razgovoru s gospodinom Zlatanom Tucom koji je također dio ovoga tima. E, kazala sam kad završava ova akcija, rekao je akcija ova nikad ne završava, nikad. ona vječno traje. Da, da. Dakle, iz dana u dan, odnosno iz godine u godinu, što više je to bolje i potencijalnih domara. Tako, tako je, Ana Rukavina je započela sa nekih 100-150 uzoraka a danas ima negdje oko 54 tisuće uzoraka, 54 tisuće ljudi koji čekaju da daju svoje matične stanice nekom bolesnom. Evo ja se nadam da ćemo mi brzo dostići taj broj jer ima puno, puno ljudi koji žele to uraditi, a znači davateljem uh, matičnih stanica mogu postati ljudi između 18. i 40. godine. Ima, piše i do 55. zapravo ovaj, uh, nekako matične stanice uh, su te koje uh, daju karakter čovjeku. Jel? Pa ono smo rekli, nećemo vratiti ni one koji dođu u 55. godine, možda čak malo i stari. Ovo je bilo vrlo bitno da, i da naši da, da. potencijalni donori da. čuju i da se mogu sutra da. javiti. Dakle, evo konkretno mogu, mogu se, i vama u mogu se, se javiti u za sve informacije. Prije toga se potpisuje, znači prije uh, davanja tog uzorka, odnosno prije, našeg, uh, prije nego što mi uzmemo potpiše se jedan informativni pristanak i e, dakle on je upućen u sve ono što radi. Mi ga informiramo o svemu onom što se može dogoditi ili što ćemo mi uraditi i naravno očekujemo da ćemo ga poslati negdje gdje će onaći on e, nekog sebi sličnog i gdje će taj neko živjeti zato što je on dao matične stanice. Evo, to nam je neka priča koju želimo zaista dovesti do kraja znači e, dovesti do kraja da otpočnemo, a mislim kad da odpočnemo neće, isključi, neće da. prestajati da Kažete mi, doktorice, u jednom razgovoru e, s vama spomenuli ste nešto da uređaj koji će dobiti i imati sveučilišna klinička bolnica Mostar u ove svrhe moći će se koristiti i za diagnosticiranje nekih rijetkih bolesti, ako sam dobro razumjela, koje su se do sada da, mogle samo da, u nekim većim daljim centrima Da, sa dobijanjem ove opreme za HLA tipizaciju, znači moćemo raditi nešto što sad šaljemo u Zagreb. E, evo mogu spomenuti celijakiju. Celijakija je jedno oboljenje koje mogu reći dosta često ovdje, ali je Teško za dijagnosticirati, mi smo do sada uzora krvi slali u Zagreb od sada nećemo morati. slati. ja mislim da ćemo morati zbog toga imati jednu emisiju kad odpročemo sa tim načinom. Naravno. A ovaj drugi dio je znači jako puno ima onih koji bolju od reumatoidnog artrite. E, Tako da ćemo odpočeti raditi i dijagnosticirati i e, ta ovoljenja a to bi moglo biti puno prije od onoga što sam rekla. Znači, to bi već mogli početi raditi negdje između šestog i sedmog mjeseca. To je zapravo autoimune bolesti uglavnom, da, je li tako? Da, to autoimune bolesti, ne sve, ali ovo ćemo raditi, te dvije ćemo sigurno raditi sad za početak, a onda ćemo sve ono što smo slali u Zagreb, raditi u Mosta. E, kakav je odjek u javnosti imala ova vaša akcija? Nedavno je na BHT-u organiziran i Teleton, odnosno jedna donatorska večer i mnogi diljem Bosne i Hercegovine javljali su se poznatim osobama koje su rado prihvatile sudjelovati u jednoj takvoj emisiji. Zapravo ova donatorska večera koju organizirate 14. travnja, nastavak je tog Teletona. Pa je, ovo je nastavak kod nas, a već sam spomenula ovu jednu emisiju, cijela večernja emisija gdje je isto BHTV je bila medijski pokrovitelj gdje je emisija trajala četiri sata, gdje su se javljali ljudi, gdje su donirali te dvije markice, gdje su dolazile poznate osobe, poznati pjevači, glumci, političari. Dakle, sve to, to, te večeri je sve bilo u Sarajevu i svi su željeli doprinijeti da ova akcija koju smo mi započeli, da ne odustanemo od nje, da jednostavno nastavimo i evo pogurala je malo i nas ovdje u Mostaru i zato ide ova emisija 14.4. gdje očekujemo da će biti jednako dobra, istina neće biti teleton, nego će biti emisija gdje će se razgovarati sa svim ljudima koji budu željeli govoriti o ovom projektu, sa svim ljudima, gospodarstvenicima koji dođu i budu o, imali načina o, za pomoć ovoj akciji tako da o, ljudi su prepoznali iako mislim da još uvijek dosta ljudi ne razumije što mi to radimo zato kažem o, evo možda i danas o, neko čuje ovo što mi govorimo i o, ja bi željela poručiti da ovo što, što, radimo, taj registar tu banku košta ne srži, odnosno banku mačnih stanica košta ne srži, je nešto što je e, jednako plemenito kao podariti nekome život. I evo ja pozivam sve ljude dobre volje da se uključe u akciju, da, da, sudjeluju na bilo koji način, pa makar i tim javljanjem ili dolaskom, a pogotovo, pogotovo da dođu i da daruju taj jedan uzorak od 7 ml krvi pa da ga istipiramo pa da vidimo što ćemo s njim napraviti, koliko ljudi ćemo obradovati. Doktorice Knežević, ovo je bila i svojevrsna odjava naše emisije. Pozvali ste dobre ljude da dođu, ako ne prije, na neki način se uključe u ovu akciju. Onda 14. travnja u Ljetnikovac Radobolja u Mostaru bit će izravni prijenos na BHRT-u. Moći će svatko dati svoj doprinos. I ja bih rekla, biti zlatnim slovima upisan u povijest medicine na ovim prostorima. Pa ja se slažem. Mislim da zaista ovo nešto, ovaka, ovakvu akciju, ovakav podhvat u, u ovom dijelu uh, svijeta treba zabilježiti zlatnim slovima. Hvala vam još jedan put. Želim vam mnogo sreće. Evo, nadam se da ćemo uskoro moći i posjetiti konkretno prostorije banke Koštane Srži vidjeti što to vi sve radite. Može, ja ću vas zvati, rado ću vas zvati da dođete. Hvala vama na poziv. Hvala još jedan. Poštovani gledatelji, u emisiji Prvoga TV govorili smo o jednom velikom projektu, o projektu banke Koštane Srži. Naša gošća bila je primarius dr. Jadranka Knežević predsjednica stručnog tima ovoga projekta i pročelnica Transfuzijskog centra Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Donatorska večer na kojoj će se prikupljati sredstva za banku Koštane Srži bit će održana u Mostaru 14. travnja. Naravno, to će ispratiti i prvi TV. Svako vam dobro i na kraju poruka uključite se i vi u ovu humanu akciju.